Ja sam član ovoga društva, ja sam došao 1974. godine, tu kao društvo, naš sam toga agregata, naš sam starog FAP-a od 50 i neke godine, naš sam Dajca, poslije smo kupili novog auto FAP-a i ovaj agregat još dan danas more zapaliti, makar je stalo 32. godište je, ali on je još ispravan, samo možda malo neke fale, ali inače pali, bez brige. Sad imamo kombija, imamo 2 agregata muljne pumpe, Rosenbauera od 1100-200 litara u minuti i imamo ga sad noga FAP-a, Dajca i to mi je jako zahvalno. Ja sam sad u 18. godini, tu kao spremištar i sve održavam, mislim, koliko god mogu. Ali sve ispravno, nikad nas nisu kamioni ostavili da bi ostali nešto neispravno. Ja sam u ovom društvu 20 i nekoliko godina. Bio sam predsjednik vatrogasnog društva 15 godina. Nije nas bilo mnogo, bilo nas je oko 38-40 članova, ali bili smo prilično svi složni. Ja sam prije, kad sam primao dužnost predsjednika vatrogasnog društva, bilo je malo i kritično. Ja sam rekao vatrogascima svojima sam rekao, drugovi, samo s vama, makar hoćete i u požar i u vodu, a bez vas nikuda. I bili smo zbilja složni, mnogo smo toga napravili. Ja sam član ovog društva od 68. godine, to znači da je sad 22 godine, kada bi se reklo, radnog staža u vatrogasnom društvu DVD-a Pitomača. Nisam da sam bio baš neki previše aktivni, ali sam dosta pridonesen ovom društvu, koji svaki od nas, jer smo svi zaslužno izgradili ovo što imamo danas i očekujemo da neki mlađi, iako ja nisam među starijima, ali ipak očekujemo da bi trebalo sad neki mlađi da nas zamijene, jer smo njima dosta postigli i dosta smo im napravili, samo da to poštivaju i održavaju. Ja bi toliko imao za sad. Hvala. Ja sam Ivan Šimonović, predsjednik ovoga društva, već puno godina, inače sam najstariji član, sad će biti blizu 40 godina. Na moju inicijativu i uz svesrdnu pomoć svih nas, predsjedništva i upravnog odbora, prišli smo da sačuvamo ono što se još sačuvati može, jer manipuliralo se do sad jako loše, tako da su mnogi dokumenti nestali otavano i koje kuda, međutim mi smo spasili prilično vrijedne dokumenta. Evo ja mogu sad ovdje da konkretno prikažem da retko koje društvo ima svoj osnivački dokument. Evo ovdje piše slavnoj upravi imovna općine Đurđevačke Belovaru. Tu piše molba da se osniva vatrogasno društvo Pitomače. Datum je 1893. a 1894. društvo osnovano. Evo dokument je vidljiv, lepo se vidi sve. Mislim da je to jedna velika historijska vrijednost i da smo to napravili jednu veliku stvar za Pitomaču, što smo i sačuvali njihovu historiju. Kada smo već i puno tih dokumenta našli, koji su tu jako vrijednost ima dokumenta, ima tu dokumenta koji su 110 godina, 120 godina stari, onda smo se odlučili, ja sam dao inicijativu, a naravno za stvar drugi su mi pomogli, da osnujemo jedan priručni muzej ovdje u Pitomači vatrogasni, koji je popunjen sa svima dokumentima. Ovdje ima, svjedodžba raznih odlikovanja, monografiju koju sam ja napisao, pa nagrade koje smo primili, svibanjsku nagradu općinsku smo primili za svoj rad i ostali diploma, slika, dokumenata, u onom ormaru isto starim, koji je starinski ormar, star preko 100 godina, tamo isto
tamo isto imamo dokumente, stare knjige, imamo evo, tu je taj naš glasoviti kojega namjerno nećemo dati i renovirati, naš imenik, evo, ko je star isto već svojih 70 godina, evo, glavni imenik Dobrovoljnog vatrogasnog društva od godine 1894. godine, eto. Pa možda ćemo ga dati malo sad jedanput urediti, uvezati, ali eto, tu je sva naša historija uz onu monografiju koju sam ja napisao, tako da imam uspomene. Znači, ovo jedno društvo je, ne samo da je kompletirano sa svojom opremom, nego smo kompletirali i svoju historiju unazad 100 godina skoro, jer imat ćemo za 4 godine, ćemo imati 100 godina, znači sva naša dokumentacija ovdje postoji i mi smo sačuvali za naše buduće naraštaje svu našu onu povijest koju smo mi sprovađali kroz ove protekle vreme. Ovdje isto je jedna generacija šljemova, ovdje je Austro-Ugarska, kombinirana sa bivšom Jugoslavijom, pa ova Jugoslavija nova i sad ovi najnoviji šljemovi koji su standardizirani. Znači imamo ovdje 3 generacije šljemova, kako se ona reče. A ovo opasač tamo, ne? Ovo su opasači, to su opasači sadašnji koji su sada, ali međutim to se više ne nosi, ukinuti su, tako da evo ima tu, velim, tu ima stvarno krasni, evo vidite kako se to nekad pisalo, to je na njemački pisano, to je od vremena Austro-Ugarske ponude koje smo dobivali za nabavku opreme, sa rukom se pisalo, nisu bile onda pisaće mašine, vidite kako se to krasopisi bili lepo, tu imamo od virja, pozivnice koje kakve, tamo imamo, samo ću govoriti, kaj imaš tamo? tamo imamo, evo vidite, od Slovenaca, zovu nas na 60 letnicu Prostoglasilnega društva Vlaške, 30. godine, eto. Sad imamo koji kakvi dokumenta, stari. Točno pred 60 godina. Da. To je eto. Za par dana točno 60. Imamo tu, eto. Mislim, osnivali smo taj naš muzej da imamo svoju historiju snimljenu svu. To je jedna lepa sala, moderna, napravljena, kompletirana sa svim, sa namještajom. Ovdje su nam slike sa naših proslava, upravni odbori koji su postojali i bili od prvoga dana, može se od nut početi da se ono snimi sve. I ovdje imamo, evo, naše zastave, imamo zastavu koju smo dobili 1911. godine. Ovo lijeva. Još je uvijek ovega se zove. To je na njoj Sveti Florijan. Sveti Florijan, da. Ovo je naša zastava, vatrogasna i to imamo evo ovdje za uspomenu. To smo se uspjeli sačuvati. Evo dokumentacija još po zidu. Po zidu su razne naše proslave, evo 90 godišnjica, 95 godišnjica proslave. Pa ovdje imamo posjeta austrijskih vatrogasaca iz Austrije. Bili su ovdje kod nas. Ovdje imamo isto jednu sliku. Ovdje imamo sliku koja je stara 1912. godine slikana, to sam ja slučajno spasio zahvaljujući šta sam išao po kućama tražiti, drug Šegregor, gospodin Šegregor nam je dao tu sliku, Franjo, on je imao tu sliku i to smo spasili, to je jedna velika vrijednost za nas. To je to društvo 1912. godine. 1912. godine je slikano na to društvo. Onda imamo ovdje smo se slikali isto za 90 godišnjicu, čitavi svi vatrogasno društvo, a ovdje je 90. redovna godišnja skupština. Ovdje su gore predsjednici, evo vidite, to je interesantno, predsjednici D.D. Pitomača od 45. do 85. godine, samo ih je 5 bilo. Prvi je Kos Matija bil, pa je onda bio Šimunović Ivan, pa je onda došao majstor Stjepan, pa Šegregor Zvonko, pa Bosnić Josip i opet ja sam natrag došao za predsjednika. Ja sam vršio dužnost i prvo sam bio adjutant, pa sam bio onda tajnik, pa sam bio blagajnik, pa sam bio predsjednik, pa opet tajnik i sad opet predsjednik zadnje, jel? Tako da je čitav moj život povezan sa tim vatrogasnim društvom. Evo je upravni i nadzorni odbor D.D. Pitomača,